Dobro vam jutro, poštovani slušatelji i gledatelji, na početku još jedne emisije u Mreži prvog. Ja sam Elijana Čandrlić-Glibota, a danas ćemo se baviti onime što je zapravo u fokus i svjetske javnosti cijeli protekli tjedan. Riječ je naravno o događanjima oko Brexita i zapravo sudbini koja čeka kako britansku premijerku Terezu May, tako zapravo i Britance koji još uvijek ne znaju hoće li do Brexita doći, kada i pod kojim uvjetima. S nama su ovoga jutra dekan Fakulteta političkih znanosti, profesor dr. Zoran Kurelić, dobro jutro, dobro nam došli, i ravnatelj HANFA-e Ante Žigman, dobro jutro i vama. Dobro jutro, hvala vam pozivu. Profesore Kureliću, dakle, zaista turbulentan tjedan. Rekli bismo, neki kažu, u zadnjih pola stoljeća nije u britanskom parlamentu bilo tako burno i toliko politički nestabilno u njihovom sustavu. Vidjeli smo sve što se događalo od neizglasavanja sporazuma do ipak davanja podrške premijerki Terezi May. Kakav rasplet možemo zapravo očekivati u sljedećem tjednu ili tjednima koji slijede? Ovako, kao što znate, po amandmanu Dominik Griva, Tereza May, svi smo znali da će past. Dakle, nismo znali da će past 230 u parlamentu, ali znali smo da će past. Se mora očitovati u roku 3 rana dana. To ispada na ponedjeljak 21. Ona će ponedjeljak izaći sa parlamentom, ali neće izaći sa planom B. Mislim, najavit će što bi mogao biti plan B, prema tome ta ćemo znati u kom smjeru ide. Ali pravo sljedeće glasanje je 29. Prema tome, to je dinamika što se tiče datuma. Ono što se događa zadnjih 48 sati je početak razgovora sa drugim strankama, što se trebalo dogoditi valjda prvi dan nakon što su Brexit napravili. Dakle, ona čekala da ide sa ovim svojim problemima, ispregovarala dogovor koji je dramatično srušen i sada vidi šta ima od druge strane. Ali to je isto jako loše počelo, jer Jeremy Corbyn je odbio uopće razgovarati prije nego što izbaci mogućnost da se izađe bez ikakvog dila, ono što oni zovu no deal Brexit. Dakle, njegov uslov za bilo kakav razgovor je da se odbaci no deal Brexit. Šta zapravo možemo u smislu onoga šta će se politički tamo događati i odlučivati? Može li se računati da će ipak doći do novih izbora i da će taj Brexit proći u kaosu? Jako je teško reći odlučno može li ne može. Moje osjećaj je da novih izbora neće biti, zato što ih osim jednog dijela laborističke stranke niko ne želi. I u parlamentu jako malo ljudi stvarno želi nove izbore i stanovništvo ne želi nove izbore. To je isto strašno važno. Tako da ja mislim da neće doći, ali postoje scenarij da se toliko iskomplicira situacija da čak dođe i do novih izbora. Dakle, da Jeremy Corbyn ponovno postavi glas o nepovjerenju i da iz nekog razloga glasaju ili unionisti s njim ili čak Tori, fundamentalisti, brexiteri. Dakle, postoje različiti scenariji. Ono što politika zakuha, naravno da se odmah odražava na tržištima kapitala i općenito na ekonomiji. Velika Britanija kao peto gospodarstvo svijeta zapravo prilično je zaljuljana s ovim. Vidimo da tržišta kapitala prilično onako sa dozom opreza zapravo iščekuju što će političari odlučivati. Kakvo je trenutačno stanje i mogu li se već vidjeti, gospodine Žigman, neke posljedice? Pa da, upravo ste, kao što smo rekli, u zadnjih pola stoljeća to je politički jedan od najvećih događaja, isto tako i ekonomski, jer Velika Britanija ima izuzetno važnu ulogu u europskom gospodarstvu, posebno na financijskim tržištima. Na financijskim tržištima, recimo, Londonska burza je treća burza na svijetu, prva u Europi, dvostruko veća od prve sljedeće burze. I u tom kontekstu bilo kakvi potresi koji se dešavaju, a posebno ovaj koji će zapravo dovesti do toga da ako ne dođe do dogovora političkog o kojem smo malo prije govorili, da će sve, apsolutno sve financijske institucije u Velikoj Britaniji postati financijske institucije trećih zemalja. Dakle, kao sve ostale zemlje koje nisu članice Europske unije. Sada da ne spominjem, recimo, kao Bosna i Hercegovina ili Srbija ili bilo koja druga zemlja koja nije članica Europske unije. Dakle, u tom kontekstu poduzeća, dakle, financijske institucije koje su do jučer slobodno radile na teritoriju cijele Europe, dakle, slobodno su pružale svoje usluge, prodavale robe i tako dalje, naći će se iza ovoga zida, dakle, s druge strane granice, i u tom kontekstu će morati ponovno krenuti i u licenciranje i u traženje dozvola i sve ostalo, što znači zapravo ogroman problem ne samo za Veliku Britaniju, nego i za poduzeća koje funkcioniraju na teritoriju Europske unije. Dakle, tu se radi o bankarskim ugovorima, o ugovorima u osiguranju, o rating agencijama,
o investicijskim društvima. Dakle, niz financijskih institucija će zapravo u potpunosti biti odsječeno ako dođe do hard Brexita, dakle do Brexita bez ikakvog dogovora, dakle 30. ožujka ove godine. Međutim, naravno ono što očekujemo svi da kroz ove pregovore i kroz razgovore koji su već i napravljeni, koji su završeni između britanske vlade i Europske komisije, da u tom kontekstu ovoga će ipak taj kontinuitet se nastaviti, odnosno postojat će to neko prelazno razdoblje i sve skupa. Dakle, bez obzira koji tip Brexita bio posljedice i će biti naravno dramatično veće ako dođe do tvrdog Brexita, dakle do izlaza bez dogovora. Međutim, i sa dogovorom taj će izlaz imati određene posljedice i sigurno će i djelovati nakon financijske i onda na realni sektor. Dakle, vidjeli smo ovu veliku financijsku krizu, dakle 2007-2008 godine, 2008-2009, dakle prvo je udar bio na financijski sektor, a onda nakon toga je na realni sektor. Isto tako će biti i ovdje, ali dakle prvi udar će biti na financijski industriju, na financijski dio, a nakon toga će krenuti i na realno gospodarstvo. Tako da se nadamo da ipak ovaj politički dio, da će nekakav razum prevladati i da će u tom kontekstu kakav takav ovoga dogovor biti ili barem odgoda toga da se omogući nekakav dogovor koji će osigurati kakav takav kontinuitet. Obično se dogovor ipak postigne kad su veliki novci u pitanju, ovdje definitivno jesu. Profesore Kuriliću, možemo li već sada govoriti i razmatrati neke scenarije koji bi uključivali odustajanje od Brexita ili novi referendum ili drugu vrstu pregovora sa Briselom? Ja mislim ovako. Prvo, ono što treba očekivati jako brzo, dakle od 21. do 29. je ozbiljno raspravljanje o odgađanju roka od 29.3. jer svi znamo da Ujedinjeno Kraljevstvo ne može izaći 29.3. Dakle, da su juče potpisali prelazni dogovor, deal i ovo sve ne bi stigli izaći. Prema tome, prva stvar koja će biti je pod kojim uvjetima i do kojeg datuma se odgađa ovaj izlazak. Spominje se godinu dana. Da, ali to nije tako jednostavno jer se ne spominju međuvremeno europski izbori, a niko nam nije rekao na koji način bi se to riješilo s obzirom da su izbori u 5. mjesecu, ne može dati odgodu godinu dana, onda oni za godinu dana kažu mi ostajemo. A šta je sa Europskim parlamentom, šta je sa komisijom, cijelom stvari. Mm-hmm. Prema tome, i nismo dobili uopće odgovor. Dakle, ne zna se što se događa. Dakle, to je prva stvar. Koliko odgađaš, zašto odgađaš i što se događa? Jer mislim, nema razloga odgađa da se dalje natežu. Prema tome, ako se odgađa ili postoji neka mogućnost, neka nova inicijativa, o čemu se sad raspravlja, dakle, ako slučajno Theresa May kaže ostajemo u carinskoj uniji, onda to bitno mijenja poziciju, Evropljani će presložiti cijelu stvar i onda mogu produžiti nekoliko mjeseci i dogovoriti ostanak u Europskoj uniji i izlazak. Ali vaše pitanje je što ako se krene u drugom smjeru, dakle ne da se dogovori izlazak, nego da se odustane potpuno. Postoje dvije mogućnosti. Parlament može naprosto povući Article 50, članak 50. Parlament ima tu moć. To bi izazvalo stravičnu krizu, jer bi onda referendum rekao jedno, parlament bi rekao drugo. To se sigurno neće dogoditi. I postoje druge dvije mogućnosti. Jedno sam vam već rekao, ne vjerujem da će se ići na izbor, iako i to mogućnost. I referendum. Dakle, da parlament kaže s obzirom da se ne možemo ništa dogovoriti, idemo na referendum. Tu isto postoje stravični problemi i čim se spomenuo referendum i mogućnost referenduma, što su laboristi inače imali u svom programu. Dakle, ako ne možemo ići na izbor, idemo na referendum. Smiješno je da je i Theresa May zapravo bila protiv Brexita prije prvog referenduma. Veliko je pitanje da li postoji i jedno racionalno rješenje za koje bi se našla većina u engleskom parlamentu. Da li uopće postoji većina za referendum? I veliki igrači iz laborističke stranke, dakle Chuka Umunna, Keir Starmer koji je front bencher, ovi svi koji su jučer razgovarali s Theresa May, protivno volji Jeremy Corbyna, dakle Hillary Benn i Vet Cooper, oni bi svi pristali na drugi referendum i dosta ima ljudi sa Tory strane koji bi isto pristali na referendum, ali pitanje je da li mogu dobiti većinu u parlamentu. Tako da je to strašno komplicirana situacija. Ja mislim da će oni u stvari izaći uz odgodu i ja mislim da se neće ići na no deal Brexit, jer onda ti stvarno ne treba odgoda. Dakle, ako ideš sa odgodom, da će se ići sa nekom varijantom koji uključuje carinsku uniju. Ali tu sam se već jako izložio mogućnosti pogrešne odviđanja.
Gospodine Žigman, Britanija naravno već trpi ogromnu financijsku štetu. Sjećamo se kako su reagirale burze kad je referendum bio. S druge strane, vidjeli smo i što se događalo s tečajem funte praktički nekoliko minuta nakon objave rezultata. Kolika je zapravo realno ta financijska šteta i koliko i to utječe, pa naravno i na političku volju Britanaca da zapravo propituju svoju odluku? Da, štete će biti ogromne. One zapravo se neće, one će se mjeriti u, ajmo reći, desetljeće nakon toga. Mm-hmm. Dakle, neke prognoze pokazuju da bi do 2030. neki godišnji trošak bio oko 100 milijardi funti u raznim oblicima. Dakle, pada stranih direktnih investicija, pada poreznih prihoda, pada dakle, prihoda poduzeća. Dakle, niz kaskadno bi se dogodilo niz štete za britansko gospodarstvo, a naravno posljedično i za europsko gospodarstvo u jednom drugom kontekstu ovoga prelijevanja te krize koja bi se dogodila u Velikoj Britaniji. Dakle, očekivanje je da u Velikoj Britaniji sigurno ne bi to bi izazvalo puno veći trošak nego što bi izazvalo u Europskoj uniji. No, međutim, treba reći vezano za ove neke situacije o kojima je profesor govorio kada govorimo o političkim dogovorima. Dakle, mi imamo i niz drugih tehničkih, ekonomskih, financijskih dogovora koji ovdje ostaju nerazriješeni. Dakle, i Europska bankarska organizacija EBA i ESMA i EIOPA, dakle da sada ne spominjem sve te skraćenice, dakle imaju niz tehničkih stvari koje zapravo treba u vrlo kratkom vremenu riješiti. Dakle, mi se nalazimo u situaciji gdje zapravo imamo nekoliko scenarija na stolu, a zapravo izgleda da trebamo spremati treći scenarij ili četvrti koji jednostavno zapravo iz dana u dan vidimo da se ta neizvjesnost zapravo oko toga na koji način će Velika Britanija napustiti Europsku uniju povećava. I naravno da ta neizvjesnost će onda zapravo i kreirati i zakomplicirati situaciju, ne samo ovo oko dakle, europskih izbora, nego i oko tih posebno vrlo vrijednih i važnih ugovora poslovnih koji se nalaze između Europske unije, poduzeća Europske unije i Velikoj Britaniji. Primjerice, recimo, rating agencije. Dakle, svi gledamo rating agencije Fitch i tako dalje koji je iz Velike Britanije. Dakle, u tom kontekstu on više neće imati licencu u Europske unije ako Velika Britanija izađe kroz hard Brexit. Dakle, niz nekakvih stvari i zapravo sve procjene rizika koje imate na temelju te rating agencije neće vam u tom trenutku vrijediti. Dakle, kompletne bilance se mogu izmijeniti ako do toga ne dođe. To je samo zapravo sad jedna sitnica o kojoj ja govorim. Tu se naravno nalazi i niz drugih puno kompliciranijih i financijskih vrijednih. Može li Velika Britanija uopće ostati peto gospodarstvo svijeta nakon ovoga, s obzirom na predviđene troškove? Pa to je vrlo, vrlo teško reći. Oni će sigurno u jednom razdoblju stagnirati i to ta njihova pozicija u svijetu će, na neki način će oni pokušati učiniti sve sa, dakle, vodit će sad i vlastitu monetarnu politiku koju i dalje vode kroz funtu, ali nemaju više taj zajednički odnos sa ostatkom Europe i pokušat će kroz te instrumente koji su im na raspolaganju to napraviti, ali će se fiskalna politika sigurno naći pod velikim udarom, jer će, ako će imati deficit, morat ćete zadužiti. Tad je pitanje više i po kojoj cijeni i tako dalje. Više niste pod tim kišobranom Europske unije i odnosa koji ste do sada imali. Dakle, Velika Britanija, znamo povijesno, je bila apsolutno, ona i danas ima značajan udio u Europi i u svjetskom gospodarstvu, no međutim u sklopu Europske unije u kojem se nalazi već od koliko zadnjih skoro preko 40 godina. Dakle, u tom kontekstu ona ima tu već duboko ukorijenjen odnos sa Europskom unijom koji će sad zapravo na neki način nestati i bit će potrebno neko vrijeme da se oni iz toga izvuku i dođu na neku poziciju u kojoj su bili prije. Profesore Kuriliću, prebacujemo sad malo lopticu na drugu stranu prema Briselu. Dakle, zanimljivo je, naravno, u sporazumu su potrebne obje strane. Nekako se čini kao da London zapravo očekuje od Brisela da ponude neko novo rješenje i daju neki novi prijedlog. Međutim, za sada evropski čelnici zapravo traže upravo suprotno. Čekamo premijerku May da dođe i da jasno kaže što zapravo želi. Jer nekako, posebno u široj javnosti koja ne prati toliko detaljno sve što se događa, se stječe dojam kao da Britanci zapravo ne znaju što bi. Dobro se stječe dojam. Dakle, situacija je takva da i površna javnost je shvatila što se događa. Ali u dvije rečenice, što se dogodilo? Theresa May je morala,
domisliti poziciju s kojom kreće u pregovore. To im je neko vrijeme trebalo, dakle, da uopće počnu pregovarati. I ta pozicija je bila određena građanskim ratom koji postoji unutar njene stranke prije nego što je referendum uopće raspisan. Dakle, imate dvije struje, jedna je izrazito za Europsku uniju, druga je izrazito protiv. Onda je formirala vladu, kabinet, u kojoj je imala pola jednih i pola drugih, što je isto fantastično. Ali da održi balans, cijelu stvar je tako složila. I onda su postavili ono što oni zovu red lines, to sad svi kao Englezi ponavljamo, crvene linije. Dakle, ono ispod čega se ne ide, ono na čem se inzistira. I krenuli su naravno od stvari koje će po svemu sudeći morat maknuti ako ne idu na no deal Brexit, da će izaći iz carinske unije, da će izaći iz zajedničkog tržišta što moraju zbog kontrole imigracije i da neće biti kontrolirano da Europskog suda pravde, dakle opet moraju izaći iz single marketa. I kad su to sve skupa složili, došli su sa pozicijom koji su rekli, evo, ovo su naši red lines i s tim pregovaramo. Vrepno su rekli, naši red lines su da se ne stvori granice između Sjeverne Irske i Republike, morate nam dati novce. To je jedno od najspornijih. To je glavna stvar. Morate nam dati novce i prava građana Europske unije moraju biti osigurana u Uniji, u United Kingdom i ove će biti u Uniji, u zemlji. Kad imaš te dve pozicije, možeš pregovarati. Oni su ispregovarali za konstelaciju koju su imali super dokument na 600 stranica. Jedini problem, dakle ono što ne mogu progutati Britanci, je granica Sjeverne Irske i status Sjeverne Irske. Ono što ne mogu popustiti Evropljani, to je sad izravni odgovor na vaše pitanje, je izdaja Irske. Dakle, dopustiti da hardcore brexiteri prisile Europsku uniju da izda Irsku da bi oni kupili deal. Prema tome, nema teorije na planeti Zemlji da će EU sada popustiti. E sad, taj evropski kontekst, spomenuli ste evropske izbore. Dakle, naravno da ovaj saziv parlamenta, posebno komisije, zapravo želi cijelu stvar privesti kraju i ne ostavljati to za nakon evropskih izbora, jer i tu su zapravo velike špekulacije kako će izgledati novi saziv evropskog parlamenta zbog rasta populizma i svega ostaloga. E sad, je li to realno zaočekivati? Vidimo da Macron poziva zapravo da Britanija jasno kaže šta hoće. Jučer Manfred Weber, koji se kandidira za novog predsjednika Europske komisije, dakle na Junckerovom mjestu, isto tako otprilike svi šalju slične poruke. Koliko će Europa ostati tvrda i čvrsta u tim svojim stavovima? Nema uopće manevarski prostor. Ono što oni sada u stvari očekuju Theresa May je da se odluči s kim ide. Da li ide sa svojim fundamentalistima u no deal Brexit, dakle WTO pravila, nema dogovora, izlazimo van. Ili ide sa drugom stranom, dakle i sa Lib Dem, i sa Torijev, i sa laboristima, i sa svim ostalima, dakle u neku varijantu mekšeg Brexita koji sigurno uključuje carinsku uniju. Ako uđu u carinsku uniju, zašto je carinska unija sad pitanje ako se lomi, onda ne mogu samostalno sa Sjedinjenim Američkim Državama napisati trade deal, što je bila jedna od fundamentalnih stvari za ovu tvrdu liniju od početka. Dakle, ne možeš biti u carinskoj uniji samostalno pregovarati ugovor. I dakle, mora se odlučiti, mislim, više nema priče, ali sada se više ne odlučuje između jedne i druge struje i kompromis svoje dvije vlastite struje. Sada se mora odlučiti između dvije fundamentalno različite varijante. Ma da, bit će zaista zanimljivo pratiti. U principu oni ne znaju što bi htjeli. Ostati ili otići. Da, to sigurno. Dakle, parlamentu nema većine niti za jednu opciju. To znamo sa sigurnošću. Da. A vidjet ćemo. Gospodine Žigman, evo, spominjali smo dakle carinsku uniju, to je sad jedno od ključnih pitanja. Evo i ova pozicija Europske unije, dakle, koja je zauzela stav, mi smo sporazum ispregovarali, to je to. Za nove pregovore oko sporazuma ovog tipa, oni kažu da nema mjesta za sada. Koliko će se sve ovo skupa odraziti i na prilično krhko gospodarstvo i Europske unije? Ne cvjetaju baš sasvim ruže. Da, vidimo, zapravo je prvi pokazatelji za rast BDP-a za Europu pokazuju da su stope najniže u zadnjih 5 godina u Njemačkom, posebno u Njemačkoj se gleda kao motor europskog gospodarstva, imaju najnižu stopu u zadnjih 5 godina i u tom kontekstu ovoga ste u pravu. Dakle, to usporavanje i ova situacija o kojoj govorimo samo će doliti, ajmo reći, ulje na vatru problema koji imamo sa izlaskom Velike Britanije iz Europske unije. No, međutim, tu treba reći da Europska unija je ipak najbogatije i ajmo reći, najpoželjnije gospodarstvo na svijetu sa najboljim
ajmo reći, potrošačima i mogućnostima koje se otvaraju, jel, u tom kontekstu. Ovoga će sigurno Velika Britanija i u interesu da taj posao nastavi dalje. I kao što ste rekli na početku, taj financijski efekt koji je negativan u slučaju no deal Brexita, dakle izlaska bez dogovora, je toliko velik da ovaj sporazum koji bi oni imali s Amerikom ili s bilo kim drugim ne može nadoknaditi, barem ne u kratkom roku, taj trošak koji će se pojaviti za gospodarstvo Velike Britanije. U tom kontekstu oni sigurno će voditi računa u tome, jer na kraju ipak taj politički aspekt, naravno da je uvijek preteže, uvijek je najvažniji, ali ovaj financijski aspekt, od nekud se ta politika mora financirati, ne? I to financiranje koje dolazi... U podlozi, dakle, na kraju svake krajeva, politike na kraju bude taj financijski dio. Tako, oni kad na kraju podvuku crtu u svom budžetu, kad vide minus, kad će on trebati financirati, više to financiranje neće biti onako povoljno, pogodno i sve skupa kao kad su bili u Europskoj uniji. Očekivanja da će vam netko drugi pomoći, da će neko vam drugi tu doći, su uvijek iluzorne i nikad nemaju pravo uporište. To smo vidjeli na niz situacija. Uvijek se morate u tom kontekstu, posebno kad je tako jedan veliki problem, osloniti sami na sebe. Ovdje treba reći da što se tiče Hrvatske i Brexita i odlaska, dakle, mi imamo određeni broj institucija koje su u financijskom svijetu notificirane, negdje oko 100 investicijskih društava u Hrvatskoj pružaju izravne usluge, dakle, oni kao zemlja članica Europske unije to mogu u ovom trenutku izlaska, posebno ako on bude tvrdi, dakle, bez dogovora, u tom kontekstu oni će potpuno izgubiti te licence. Onda postoji, naravno, i neki ugovori u osiguranju. Oni se kreću negdje oko 34-35 milijuna kuna. To nije toliko za naše tržište značajno i veliko. I naša poduzeća, tri osiguranja, pružaju izravne usluge u Velikoj Britaniji. Oni će također zapravo izgubiti tu mogućnost pružanja izravnih usluga. No, međutim, to preljevanje koje će se dogoditi, dakle, taj spillover efekt neće biti izravan na Hrvatsku, neće biti na Hrvatsku izravan, nego ćemo imati efekt preljevanja gdje ćemo kroz usporavanje, recimo, gospodarstava koje su nama jako važni u našem okruženju, dakle, Njemačka, Italija, Austrija, će se taj dio na neki način preliti i na nas. Naše stope isto nisu na nivou koji bi možda željeli. U tom kontekstu, kao što sam rekao na početku, izlazak Velike Britanije će sigurno i u jednom i u drugom kontekstu imati efekta na gospodarski rast u Europi. Može li Europska unija u ovom trenutku i da li već zapravo pomalo likuje? Ne, upravo obrnuto. Svi očajavaju i oni koji su znali do koje razine je stvar grozna, su sad sve svjesniji. A tek će biti svjesni kad ih lupi po džepu, mislim, jer izlazi druga najjača ekonomija, izlazi G7 članica, izlazi peta ekonomija planete Zemlje. Dakle, mislim, kad se bude radio novi budžet, onda će svi shvatiti ako nisu do sada shvatili što se dogodilo. A da ne govorim politički kakav je gubitak. Jer vi ste imali, pazite, u ovoj situaciji gotovo histerije po njihovim standardima. Vi ste imali dokaz funkcioniranja prave liberalne demokracije. Pazite, oni i dan danas nemaju demonstracije na cesti, dan danas nemaju radikalnu populističku stranku, sve rješavaju u parlamentu. Sve što smo danas pričali, smo pričali o njihovim raspravama u parlamentu, dinamici parlamenta i tako dalje. Prema tome, to je veliki gubitak i svi su svjesni. Osim što ih je Nigel Farage doveo do ovoga, sada ga više nigdje nema. Dobro, on ih je doveo, ali UKIP je bila stranka koja je podržavao ogroman broj ljudi, ne stvarno parlamentarna, ali sve to je bilo, još uvijek je sve to funkcioniranje parlamentarne demokracije i veliki je gubitak i politički i ekonomski izlazak Ujedinjenog Kraljevstva. Naime, stječe se dojam zapravo da Europsku uniju, koju se najviše kritizira zbog toga da teško donosi odluke dok se sve te zemlje članice usaglasi, zapravo da ispada da je svih tih 27 zemalja članica na jednostavniji i kvalitetniji način zapravo došlo do sporazuma nego li što se sad Britanci mogu sami među sobom dogovoriti. Odlična primjedba i to treba zahvaliti stvarno vrhunskoj birokraciji. Bez Junckera
Tuska, izvanrednog pregovarača Barnija, ne bi bilo posložena konstelacija. Jer pazite, ako ste pratili od početka, malo ljudi je pratilo, ali ja sam morao kao politolog, ideja je cijelo vrijeme bila u stvari pregovarati sa državama, nikada ne pregovarati sa Europskom unijom. Mm-hmm. Dakle, oni su mislili, mi kad krenemo sa Theresa May, sa Macronom i sve, kad počnemo ko trgovci, mi vama ovo, vi ćete izgubiti Lambrusco, sireve, lijevo, desno, mi ćemo... Dakle, da će se početi cjenkat od početka. Ovi su rekli, ma kakvi, mi uopće ne razgovaramo o ekonomskom dijelu. To ćemo dogovarati kad dogovorimo pretpostavke razgovaranja o ekonomskom dijelu. I ovaj dokument, pazite, od 600 stranica. Mm. On je samo uglavio prelazni period i na koji način će se diskutirati ovaj, o dilu. To je Europa odigrala savršeno. I onda su ostali svi solidarni zbog Irske, što je isto strašno važno. Ja sam htio samo da je to logično zapravo, jer Velika Britanija želi izaći, ne, i sve ostale zemlje članice su se naravno skupile zajedno i ovoga vodile taj razgovor. Ja sam samo htio se nadodati na ovo što je profesor rekao da i mi smo to primijetili, dakle, u svim mojim razgovorima koje smo imali unutar ovih institucija za osiguranje, dakle i OPA, ESMA i ostale, dakle nikakvih razgovora nije bilo ovoga pojedinačnih. Sve se razgovaralo samo isključivo na nivou pregovaračke skupine, ali koja je bila na nivou Europske unije. Čak mogu to reći, je zanimljiv jedan podatak što možda slušatelji i gledatelji ne znaju, a to je da na svim sastancima koji su se održavali, a gdje je bila tema UK, dakle Velika Britanija, je predstavnik Velike Britanije morao izaći iz dvorane. Dakle, on je morao jednostavno sjediti vani sat vremena ili sat i pol, dva. Obično su te točke jako dugo trajale. On je morao ovoga sjediti vani i uopće nije mogao prisustovati tome kako ne bi čuo, dakle, sve te detalje o kojima mi razgovaramo. Čak tu nije bilo puno niti stavljanja pregovaračkih pozicija, nego više informiranja nas koja je situacija i kako ti pregovori idu i koje su ovoga, do kuda se došlo. Čak i nije se ništa ovoga izlagalo detaljno, ali on je u svakom slučaju morao sa svakog od tih sastanaka izaći van i nije smio biti prisutan i na ESMI i na IOPI, isto tako i na ovim ostalim ovoga, drugim organizacijama koje unutar europskog sustava ovoga se brinu o financijskom tržištu. Još samo kratko, u financijskom dijelu odljev kapitala iz Velike Britanije, iz City-a, već se događa. Koliko zapravo tu može profitirati sama Europska unija, jer većina toga kapitala zapravo seli prema porezno prihvatljivim evropskim državama, primjerice u Luksemburgu. Da, tu sigurno će biti određeni pomak. Evo već bankarska industrija, otprilike već 10.000 ljudi je otišlo iz Velike Britanije do sada prema Europi. Oni su povukli sve te ljude od Deutsche Bank i ostali koji imaju... IT giganti. Dakle, IT giganti, Apple i ostali koji imaju, ili će preseliti u Irsku, ako već nisu tamo, ili će otići u ovaj kontinentalni dio Europe. I u tom kontekstu ovoga će ta šteta, naravno, za britansko gospodarstvo biti izuzetno velika, da. Profesore Kureliću, evo, u samom smo finiću emisije, dakle, za kraj, neko vaše generalno predviđanje i koliko zapravo ovo sve što se događa, kažu, pola stoljeća nije bilo ovakve nestabilnosti u britanskoj politici, zapravo dugoročno može naštetiti ukupnoj geopolitičkoj situaciji Velike Britanije? Ovako, poredak će preživjeti. Dakle, ako je do sada preživio sa svim ovim što se do sada dogodilo, dakle, to je jedna izrazito stabilna demokracija koja će funkcionirati. Ali međunarodno da, oni će vjerojatno i po ovim ekonomskim procjenama izgubiti na snazi sigurno kratkoročno i politički sigurno kratkoročno. To dakle, nema nikakve priče. I van Europske unije vidit će se koji je njihov status u Ujedinjenim narodima, dakle, kao samostalne članice, težina. Ovo sve skupa, i toga su svjesni i oni u Velikoj Britaniji, nije dobro ni za njih. Mi ćemo naravno nastaviti pratiti sve što se oko Brexita događa, zapravo ključni dani tek slijede. Hvala vam lijepa na gostovanju, jutro su Mreži prvog. Hvala na pozivu. Poštovani slušatelji i gledatelji, s nama su danas bili profesor dr. Zoran Kurelić i Ante Žigman. Ja sam Elijana Čandrlić-Glibota. Svi vas pozivamo da ostanete i dalje uz programe HRT-a.